Doba u kojem živimo je fascinantno. Nikada prije nije bilo toliko mogućnosti za kreativne, odlučne i ustrajne ljude kao što je to danas. Ljudi današnjice imaju priliku ostvariti više i veće ciljeve no što je to ikada ranije bilo moguće. Danas znamo da uspjeh ima strukturu i da je ključna formula uspjeha upravo sposobnost ostvarivanja ciljeva. Uspjeh nije slučajan. Sve se događa s razlogom. Naš vanjski svijet odraz je našeg unutarnjeg svijeta. Vanjski svijet odražava naše misli i kreira našu stvarnost. Stoga je uvriježena konstatacija da postajemo ono o čemu razmišljamo većinu vremena. Po čemu se razlikuju neuspješni i uspješni ljudi? Neuspješni ljudi razmišljaju o tome što ne žele i traže osobu koju mogu okriviti za to. Razmišljaju o svojim problemima, strahovima i lošim iskustvima. S druge strane, iznimno uspješni ljudi većinu vremena provode razmišljajući o tome što žele i kako do toga doći. Orijentirani su na ciljeve i kontinuirano razmišljaju o tome kako riješiti sljedeći izazov. Život bez ciljeva možemo usporediti s vožnjom po autocesti kroz gustu maglu. Bez obzira na to koliko je naš automobil snažan, siguran i brz, vozimo oprezno i napredujemo sporo. Čvrsta odluka o tome što točno želimo momentalno razbija maglu. Već sama odluka omogućuje nam da pritisnemo papučicu gasa, usmjerimo energiju i pojurimo strelovito naprijed k onome što istinski želimo. Svi koji postižu vrhunske rezultate u različitim područjima postavljaju ciljeve. Ljudi koji postavljaju ciljeve žive sretnije i postižu više uspjeha u životu. Postavljanje ciljeva osigurava dugoročnu viziju, jača motivaciju, pomaže nam organizirati vrijeme i resurse na najbolji način, povećava samopouzdanje i stvara osjećaj postignuća i olakšava donošenje odluka. Sve to rezultira povećanjem našeg osobnog i poslovnog učinka te zadovoljstvom u svim životnim područjima. Stoga donesimo odluku već danas da ćemo svoj život programirati za uspjeh i uključiti se na autocestu života. Ono što trebamo znati je odgovor na pitanje kako. Evo i odgovora.